Hvala. Tražim stanku u ime Kluba HSS-a i Radničke fronte u trajanju od najmanje 10 minuta kako bismo se pridružili radnicama šibenske Revije koje su upravo stigle na Markov trg. Radnice šibenske Revije već 20 godina traže svoja teško stečena potraživanja, svoje plaće, svoje otpremnine. Ne traže ni euro više od toga. No 20 godina nema sluha za njihove probleme. Danas donosimo ovdje i raspravljamo upravo o Stečajnom zakonu sa nekim birokratskim i marginalnim temama umjesto da se upravo kroz Stečajni zakon omogući povratak sredstava, plaća i otpremnina radnica Revije, ali i drugih radnika i radnica i radnika Diokija koji još čekaju svoja potraživanja, radnika Brodotrogira koji čekaju svoja potraživanja. Nedavno su uspješno radnice Orljave uspjele od vlade namaknuti svoja potraživanja. Ovo je ista situacija kao s radnicama Orljave. Riječ je o tvrtki koja je u 100%-nom vlasništvu države i nema nikakvog opravdanja da država ne isplati te otpremnine. Da ne govorimo o puno širim problemima, da je i ovdje država zakazala jer je bilo i ponuđača i tvrtka se mogla spasiti, ali ovu zemlju, ovu vladu ne zanimaju radna mjesta, ne zanimaju radnici i radnice, ne zanima industrija, mi nemamo nikakve privredne politike, dovoljno je da neko bude neki poster boy, da ima neki butik, kao nekakvi fancy automobili, da dobije milijardu i pol kuna, ali radnicama koje potražuju 1.300.000 eura za svoje plaće ne može se dati novce. To je iznos, kolegice i kolege, koji se dao, eto, u lažnom i lošem svjedočenju, odnosno u Agrokoru, gdje se stvarno moglo i radnicama isplatiti, ne bi bilo nikakve greške.